Glava 28. A iste godine, u početku carovanja Sedecije cara Judina, četvrte godine petoga mjeseca, reče mi Hananija, sin Azurov, prorok iz Gabaona, u domu gospodnjem presvećenicima i svim narodima govoreći. Ovako veli gospod nad vojskama Bog Izraelov. Slomih jaram cara Babilonskoga. Do dvije godine ja ću vratiti na ovo mjesto sve sudove doma gospodnjega koje uze Nabuhodonozor, car Babilonski, odavle i odnese u Babilon. I Jehoniju sina Joakimova cara Judina i sve roblje Judino što otide u Babilon, ja ću dovesti opet na ovo mjesto, govori gospod, jer ću slomiti jaram cara Babilonskoga. Tada reče Jeremija, prorok Hananiji, proroku pred svećenicima i pred svim narodom koji stajaše u domu gospodnjem. Reče Jeremija prorok, amen, da gospod učini tako, da gospod ispuni tvoje riječi što si prorokovao, da bi vratio sudove doma gospodnjega i sve roblje iz Babilona na ovo mjesto. Ali čuj ovu riječ koju ću ja kazati pred tobom i pred svim narodom. Proroci koji su bili prije mene i prije tebe od starine, oni prorokovaše mnogim zemljama i velikim carstvima rat i nevolju i pomor. Prorok koji proriče mir. Kad se zbude riječ toga proroka, onda se poznaje taj prorok da ga je zaista poslao gospod. Tada Hananija prorok skide jaram s vrata Jeremiji, proroku i slomi ga. I reče Hananija pred svim narodom govoreći, ovako veli gospod, ovako ću slomiti jaram Nabuhodonozora cara Babilonskoga do dvije godine s vrata svih naroda. I otide prorok Jeremija svojim putem. Ali dođe riječ gospodnja Jeremiji, pošto slomi Hananija prorok jaram s vrata Jeremiji proroku i reče, idi i kaži Hananiji i reci, ovako veli gospod, slomio si jaram drveni, ali načini mjesto njega gvozden jaram. Jer ovako veli gospod nad vojskama, Bog Izraelov, gvozden ću jaram metnuti na vrat svim tim narodima da služe Nabuhodonozoru caru Babilonskom i služit će mu, dao sam mu i zvjerje poljsko. Potom reče Jeremija, prorok Hananiji proroku, čuj Hananija, nije te poslao gospod, a ti si učinio da se narod ovaj pouzda u laž. Zato ovako veli gospod, evo ja ću te skinuti sa zemlje, ove godine ti ćeš umrijeti, jer si kazivao odmet od gospoda. I umrije prorok Hananija te godine sedmoga mjeseca.